Svjedoci smo da je vršnjačko nasilje sve češća pojava u našem društvu i da počinje od ranog školskog doba. Ponekad se pod izgovorom vršnjačkog nasilja dogode teža krivična djela. Događa se međutim i to da se bez loše namjere usred nepažnje i brzopletosti u javnosti plasiraju dezinformacije koje nanesu ogromne štete zajednici, naročito ako se radi o manjoj sredini. Tako je u slučaju vršnjačkog nasilja u Gračanici koje je nedavno nakon što je u pojedinim medijima, portalima i društvenim mrežama prezentovano kao teško krivično djelo, uznemirilo građane cijelog kantona, ali i države Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju konkretan slučaj vršnjačkog nasilja u Gračanici, koje je okarakterisano kao silovanje maloljetnika, danas smo dobili dodatne informacije iz tužilaštva Tuzlanskog kantona kojim se pojašnjava da je ljekarskim pregledom utvrđeno da nije bilo povreda kod oštećenog djeteta niti silovanja, a u čemu se ranije špekulisalo u javnosti. Prema do sada raspoloživim i utvrđenim činjenicama radi se o klasičnom vršnjačkom nasilju. Po nalogu tužioca, nadležni odsjek MUP-a Tuzlanskog kantona i dalje provodi istražne radnje kako bi se utvrdile sve okolnosti u vezi s ovim događajem. Svi akteri će biti dodatno saslušani, a ukoliko se utvrdi da je bilo elemenata nekog krivičnog djela prema samo jednom djetetu, koje ima 14 godina i koje je krivično odgovorno, će biti pokrenut postupak. Dok će se prema druga dva djeteta, koja imaju manje od 14 godina, poduzeti drugi zakonske radnje, uključujući aktivnosti koje poduzima nadležni organ socijalnog staranja. Nakon svih objavljenih provjera, policija će tužilaštvu dostaviti izvještaj, te će se poduzimati dalje neophodne radnje, stoji u saopćenju tužilaštva Tuzlanskog kantona. Lokalna zajednica u ovakvim slučajevima ne može mnogo toga poduzeti. Sve nadležne institucije iz svog domena djelovanja poduzimaju zakonom precizirane radnje. U posljednjem slučaju u Gračanici gradonačelnik je poduzeo određene mjere. Nakon dugo rasprave zaključili smo zaista da za ovu oblast treba odgovarajuće koordinacijno tijelo koja će te sve aktivnosti koordinirati, redovno se sastajati, analizirati, pa čak i neka dava predloge za najsloženije slučajeve. Također smo zaključili, bez obzira što niz problema, ovo o čemu sam govorio, ima situacija generalna kakva je, policija, centar socijalni rad i svi drugi moraju pojačati svoje aktivnosti, posebno negdje na tamo gdje su kritična, gdje se okuplja veći dio građana, prije svega pre školama. Gradonačelnik Nusret Helić kazao je da je jako važno raditi na poboljšanju sigurnosti građana. U lokalnoj zajednici javnost se podijeli. Akteri navodnog ili stvarnog događaja doživljavaju neprijatnosti, te je zbog toga veoma važno da mediji, ali pojedinci na društvenim mrežama, budu veoma odgovorni.